Nema se više što čekati. Samir natrag. Samir za Tonela. Peko je nešto sada odigrao. Prolazi Peko. Može li Peko asistirati? Ovo bi trebao biti korner za Dinamo. Tako je, traže domaći igrači. 11-terac, mislim da nema govora o 11-tercu, da je bugarski igrač izbio loptu čisto u korner. Vidjet ćemo sada to još jednom. Bilo je kontakta, istina, sa nogom Ivana Peke. Korner za Dinamo. Vjerojatno posljednja prigoda Dinama da ostane u Europi, da ne završi ovako rano svoj europski put već u srpnju. Još se malo odmara Svetoslav Đakov na travnjaku. Korner će izvesti Alis Pahić. Kelava je u 16-tercu. Svi Dinamovi igrači su u protivničkom kaznenom prostoru. Alis Pahić. Samir. Ponovno za Alis Pahića. Prigoda za bolji drugi ubačaj. Alis Pahić prebacuje na lijevu nogu. Velika prigoda. Gol! Vita! Dinamo ostaje u Europi. Osvetilo se odugovlačenje gostima, sva ona ležanja na terenu sada se mogu odmarati do iduće sezone. Dinamo 3, Ludogorec 2, Domagoj Vida, infarktna završnica, jedna od najinfarktnih završnica u Dinamovoj nogometnoj povijesti. Ova momčad očito ipak ima karakter. 93. minuta prve utakmice. Pogodak je zabio Ante Rukavina. 90 i tko zna koja minuta druge utakmice. Domagoj Vida, čovjek koji je igrao stopera, beka, krilo i napadača na ovoj utakmici, zabija gol za 3-2, zabija gol za ostanak u Europi. Dinamo nastavlja svoj put. Samo u sezoni 2005-2006 bili su bez europske jeseni, ostalo ili kup UEFA, odnosno Europska liga, ili Liga prvaka. Rekao sam, treće pretkolo Lige prvaka, 31.7. ili 1.8. prve utakmice, 7 dana kasnije uzvrati. Šerif iz Moldavije čeka opasan protivnik, vjerojatno i jači od ovog kojeg su Zagrepčani izbacili u ovakoj nevjerojatnoj završnici. Oprez mora biti na maksimum i u toj minuti. Samardžić, Georgijev, Dedovi društvo su zaista jako, jako dobri, ali treba sada slaviti. Dinamo je pogotkom Domagoja Vide u 98. minuti prošao dalje, prošao u treće pretkolo Lige prvaka.